plan liječnika obiteljske medicine je riješiti se gužve u čekaonicama pridržavanjem standarda i svakom pacijentu posvetiti 20 minuta. Tada će moći biti primljeno maksimalno 40 pacijenata, dok statistike kažu kako ih je danas u prosjeku dvostruko više. Pacijenti će biti podijeljeni u tri kategorije. Odmah će biti primljeni liječniku, pacijenti s boli u prsima, traumom i krvarenjem, otežanim disanjem. Naručeni istog dana bit će pacijenti s jakom boli u trbuhu, djeca s temperaturom koja traje 3 ili više dana, djeca i odrasli s temperaturom višom od 39, s boli uha i temperaturom, urinarnim infektom, prolaznim gubitkom svijesti. Slobodan termin idućih dana čekat će kronični bolesnici za kontrole, pacijenti koji dolaze s hitne gdje su pregledani i dobili terapiju, djeca starija od godinu dana i odrasli koji kašlju, djeca i odrasli s proljevom i povraćanjem od toga dana, te ostala stanja koja nisu hitna i akutna. Iako imaju povjerenje u svoje liječnike, dio građana ne slaže se sa najavljenim pravilima. Mislim da nisu u redu, ali što je? To je sve što mogu reći. Hvala. Obiteljski doktor da je, bar moj jest, dovoljno je sposobna, odnosno da procijeni. Ima toliko zdanje. A ne, nikako. Nikako. Ne odgovarati. Ma se ovisi je li, kakav je pacijent, ili stvarno kritično ili nije. Mislim da bi to trebali doktori vidjeti i da on da procijene. Je li neko za urgentnu hospitalizaciju ili je samo za pregled, ili će mu dati dalje uputnicu ili ide dalje na pretragu. Pa može tako. Mama, to ne smeta. Ne smeta. Ha, mislim da nije u redu, ne. Ali redovi su ipak veliki. Mama, i tamo i ja bih rađe isto došao sa narudžbom. Jedan od razloga smanjenja broja pacijenata po danu su i česte administrativne greške koje se javljaju redovito zbog prevelikih gužvi i pritisaka na medicinsko osoblje. Ideja je da se racionalizira, pokuša smanjiti opterećenost i primarne zdravstvene zaštite i posebno obiteljske medicine u Hrvatskoj. Primarna zdravstvena zaštita je prošle godine imala preko 50 miliona posjeta. Dakle, za usporedbu, sve hrvatske bolnice su imale negdje nešto iznad 30 miliona, uključujući dijagnostiku. Akcija ide od rujna i to u ordinacijama čiji se liječnici odluče na takav potez, znači nije obavezna, to jest na razini je preporuke.